Uđi u naš svijet, svi na web. Oh yeah. Kuc kuc ko je? Nas dvoje, zbog vaših dilema postoje. Doktor posao i sestra praksa vode vas korak po korak od osnovne do faksa. Prati Basecamp i sve ćeš saznat kako biti autoritet ili ti Google gazda. Headline i slajderi, call to action buttoni, u našem svijetu su zakoni. Hej, ja sam marketing freak, znam svaki trik da ti pravu vrijednost pružim ja. Prodalješ cvijet ili buket, omlet ili kotlet, uđi u naš svijet, svi na web. Ja sam marketing freak, znam svaki trik da ti pravu vrijednost pružim ja. Prodalješ cvijet ili buket, omlet ili kotlet, uđi u naš svijet, svi na web, svi na web, svi na web, svi na web. Ja sam marketing freak. prijavi se na naš website.